Najljepša bajka je ona koju živiš. Dijete je najljepša pjesma koju je napisao Bog. Ljubav i vjera u čovjeka su najveće snage koje mogu promijeniti svijet. Najbolji prijatelj čovjeka je knjiga. U njoj nalazimo utočište, mudrost i utjehu. Priroda je knjiga koju trebamo čitati sa srcem. Riječi su mostovi između srca ljudi. Svaka priča ima svoj kraj, ali u životu svaki kraj je samo novi početak. Svaki trenutak je prilika za zahvalnost i radost. Učimo iz prošlosti, živimo u sadašnjosti i nadajmo se budućnosti. Svjetlost dolazi iznutra, ona je plamen koji treba da održavamo u sebi.